Dobar dan. Ja sam Srebrenka Peregrin, pripovjedačica sam i autorica i danas želim predstaviti i toplo preporučiti jednu od svojih omiljenih knjiga. To je The Earthsea Quartet, Ursula Le Guin. Na hrvatskom je djelo objavljeno pod nazivom Zemljomorje i možete ga pronaći u izvrsnom novom prijevodu Snježane Husić. Obično se pojavljuje kao zbirka od tri ili četiri kraća romana ili dulje pripovjetke koje tek na površini se čine kao tipični fantasy koji nam govori o čarobnjacima, zmajevima, neobičnom svijetu sačinjenom od otoka. Međutim, kao i jako puno fantastike, zapravo govori o vrlo ljudskim temama. Govori o moći i nemoći. Što se dogodi kada moć zlorabimo ili kad je se odreknemo. Govori o važnosti života, ali i važnosti smrti. Te se često dotiče i nekih vrlo svakodnevnih tema, kao što su prihvaćanje ili neprihvaćanje drugih i drugačijih od nas, zlostavljanje djece i kako im možemo pomoći, te možda onoga najvažnijeg što prožima svaki život, a to je što je točno ljubav. I to ljubav u svim svojim oblicima, prijateljska ljubav, supružnička, ljubav prema djeci, ali i ljubav prema svijetu koji nastanjujemo. Odabrala sam među ostalim ovu knjigu i zbog njezine autorice. Naime, Ursula Le Guin često je i puno govorila o važnosti priča i o važnosti pripovijedanja. Ona smatra, naime, da su priče te koje nam otvaraju svijet na jedan način koji ne možemo možda vidjeti ili doživjeti u svakodnevici koja nas opterećuje svojim rutinama i pravilima. Također, priče nam zapravo na neki način daju riječi da opišemo iskustva iz vlastitoga života koja smo nekad samo proživjeli, a možda ih nismo uvijek znali točno objasniti. Ona smatra da u pričama zaista nema nikakve potrebe za porukama ili nekim velikim nametnutim mudrostima, već da priče su bitne takve kakve jesu, cjelovite, same po sebi. I konačno, puno je govorila o važnosti mašte. O mašti koja nam zapravo pomaže da zamislimo nešto novo. Ona tvrdi da se mašte boje samo oni koji su potpuno zadovoljni stanjem stvari točno onakvim kakvo jest. A za nas ostale, mašta je nužno i neophodno potrebna kako bismo mogli zamisliti druge i drugačije svijetove i načine bivanja. Ona je također autorica jedna od mojih omiljenih izreka, koju ću vam pročitati. Naime, kaže da pripovjedači i pjesnici provode živote svladavajući umijeće i umjetnost valjanog korištenja riječi, a njihove riječi osnažuju, osvjetljavaju i produbljuju duše njihovih čitatelja. Kao pripovjedačica mogla bih možda dodati i slušatelja. Te ću ovo kratko predstavljanje i završiti jednom kratkom pričom o Nasruddin Hodži, istočnjačkom mudracu koji je istovremeno i luda, i varalica, i pametan čovjek. Pa tako kada su ga jednoga dana upitali: Hodža, kako se postaje čovjekom? Evo što je Nasruddin Hodža rekao. Čovjekom se postaje tako da pažljivo slušate kad netko priča. A ako netko sluša vas same, onda je bitno da jednako pažljivo čujete i vlastite riječi. Drugim riječima, čovjekom postajemo slušajući. Eto, želim vam da pronađete svoje priče, svoje riječi, svoje čudesne svijetove. I nadam se
da će vas oni odvesti na daleka putovanja koja će vam otkriti ovaj ili neki drugi svijet, koji će vam dati riječi kako biste opisali vlastita iskustva i koje će vas nadahnuti da izmaštate neki još bolji i ljepši svijet.